Visoko iznad grčkih pokrajina Tesalije i Makedonije leži mitska planina Olimp, dom vrhovnih bogova, među kojima je najmoćniji Zeus. Starogrčka mitologija isprepletena je vjerovanjima da vrhunska božanstva, kojima su pripisivane ljudske osobine, obitavaju na vrhovima planina. U antičko vrijeme smatralo se da se nijedan smrtnik ne smije približiti bogovima, a kamoli se, ne daj Bože, uputiti prema njihovu staništu na vrhu planine. Zeusovo ime vuče korijen od indoeuropskog boga Dijausa, što znači svjetlo nebo ili onaj koji sve vidi. On je poput indoeuropskog Perkuna, skupljač kišnih oblaka, i slično njegovu dvojniku iz hinduističke mitologije, vladar munja i oluja. Na Olimpu je stanovalo 12 glavnih bogova: Zeus i Hera, Ares i Afrodita, Poseidon i Demetra, Apolon i Artemida, Hermes i Atena, Hefest i Hestija. Među glavne ubrajaju se još Perzefona i Dionis. Mnogo je veći broj nižih božanstava: Muze, Nimfe, Harite, Hore, Moire, Erinije, Graje i druge. Svaki od glavnih olimpskih bogova imao je svoju palaču na vrhu planine, koji je uvijek bio u oblacima. Najljepša je bila Zeusova palača. Ona je bila od zlata, a izgradio je bog Hefest. Zeus je bio smatran vladarem bogova i ljudi, a pri kraju povijesnog razvitka grčke mnogobožačke religije postao je svemirski svebog. Bogovi su na Olimpu živjeli veselo i bezbrižno, blagujući ambroziju i pijući nektar. Zeus se, prema grčkoj mitologiji, osim na Olimpu, često pojavljivao i na drugim grčkim planinama, s kojih grme gromovi i sjevaju munje. Nije slučajno što su stanovnici stare Grčke svoje vrhovne bogove stavili na vrh Olimpa, planine koja je i danas nedostupna većini smrtnika. Kroz strme stijene i oštre grebene put do vrha mogu naći samo najiskusniji planinari. Danas su sveti vrhovi stare Grčke izgubili nekadašnju svetost, a pohodi prema njima sve su učestaliji. Simbolički gledano, stajati na vrhu Olimpa danas je kruna uspjeha za nekog smrtnika. Možda je to zbog drevne težnje čovjeka za izjednačavanjem s Bogom, što je prema učenjima gotovo svih religija nemoguće. Iako sam dosegnuo vrh svog sportskog Olimpa s usponom na Mount Everest, svejedno me goni želja da se uspnem na pravi Olimp, najviši vrh Grčke. Prije samog dolaska pod planinu želio sam se još bolje upoznati s poviješću starih Grka. Najbolje mjesto za početak upoznavanja je Mikena, bolje reći ostaci toga drevnog grada na grčkom poluotoku Peloponezu. Ulaz kroz lavlja vrata govori o utjecaju kretske minojske kulture, koja je, čini se, štovala kult nečovjekolikih božanstava. U
15. stoljeću prije Krista, mikenska se kultura i religija proširila i na veći dio stare Grčke. U mikenskoj religiji bio je snažan kult majke Božice zemlje, koju je predstavljala Gea. U Mikeni je i Zeusova sestra Era ili Hera imala posebno svetište. Zeusova moć narasla je poslije, nakon što je u 10-godišnjim borbama pobijedio svog oca Krona i njegovu braću Titane, te ih bacio u vječitu tamu podzemlja. Nakon što je Zeus na posljedku stekao nadmoć nad svim bogovima, odveo je Heru na Olimp i oženio se njome. Južno od Olimpa, iznad Korintskog zaljeva, uzdiže se planina Parnas, na čijim je padinama bilo nekadašnje svetište Delfi, koje su stari Grci smatrali središtem svijeta. Prema legendi, Zeus je poslao 2 orla na 2 različite strane svijeta i tamo gdje se oni susretnu, bit će os svijeta. Susreli su se u srednjogrčkoj pokrajini Fokidi iznad Delfa. Zeusov sin Apolon, bog svjetla i sunca, nakon što je već kao dijete ubio zmijoliko čudovište Pitona, osnovao je na tome mjestu svetište, u kojem će se ljudima objavljivati Zeusova volja. Delfi su u antičko vrijeme postali poznati po proročanstvima. Udišući opojne pare koje su izlazile iz jedne pukotine u stijeni, proročica Pitija predskazivala bi važne događaje koji su često utjecali i na politiku grčkih država. Delfi su s vremenom postali pravo središte tadašnjeg svijeta, a po proročanstva su dolazili i državnici iz susjednih zemalja. Neki kažu da su Delfi bili cija svoga doba. Više od 6 stoljeća Delfi su uistinu oblikovali povijest svijeta, sve dok 394. godine svetište nisu ukinuli rimski osvajači nakon što su prešli na kršćanstvo. U Delfima su se 582. godine prije Krista u čast Apolona počele održavati Pitijske igre, koje su bile najvažnije nakon olimpijskih igara. Arheolozi su među ruševinama mnogobrojnih hramova pronašli omfalos kamen, koji je nekoć predstavljao pupak svijeta. Iznad Delfa se uzdiže 2457 metara visoka planina Parnas. Na njezinim su vrhovima atičke i delske plesačice Tijade svake 3. godine slavile orgije. S južne strane planine, pored izvora Kastalija, često su boravile muze, Zeusove kćeri, božice pamćenja, zaštitnice znanosti i umjetnosti. Parnas zato mnogi nazivaju i planinom muza.
Čini se kako na ovoj planini više nema ni traga Tijadama ni muzama. Vrhove Parnasa osvajaju skijaške žičare i telekomunikacijski tornjevi. Tijade se pretvaraju u skijaše, a ulogu muza preuzimaju televizijske antene. Kavkaz, gorje koje razdvaja današnju Europu od Azije. Njegov vrh, Elbrus, alpinisti zbog visine veće i od alpskog Mont Blana smatraju najvišim vrhom Europe, premda većina geografa tvrdi da je granica Europe sjevernije od gorskog lanca Kavkaza. U ranim civilizacijama lovačke i sakupljačke kulture vjerovalo se da divlji duhovi, gospodara životinja, stanuju u gustišima i divljini ovih nedostupnih planina. Starogrčki mitovi vrhove Kavkaza opisuju kao kraj svijeta. Nije stoga čudo što je svemoćni Zeus upravo za Kavkazsku stijenu dao okovati svoga ratnog saveznika, ali i drznika koji je ukrao vatru s Olimpa i dao je ljudima na zemlji. Prometej je za Kavkazsku liticu bio prikovan 10.000 godina, sve dok ga nije oslobodio mitski junak Heraklo, ali uz Zeusov uvjet da se ne odvaja od prstena iskovanog iz željeza svojih okova, u koji je ugrađen kamenčić stijene s Kavkaza. Od tada potječe običaj nošenja prstena kao znak trajne vezanosti. Kavkaz više nije na kraju svijeta, pogotovo što se nakon raspada Sovjetskog saveza Rusijom mnogo lakše kreće. Ipak je putovanje ruskom, kabardinskom, bakalskom pokrajinom od mineralnih voda do podnožja ovoga gorskog lanca zbog slabih prometnica još prava pustolovina. Čini mi se da se raspadom velikog komunističkog imperija ovdje nije mnogo toga promijenilo, bar ne na bolje. Jedna napuštena topovska bitnica dobro mi je poslužila za šalu. Gore ruke! Pridaj se! Pridaj se! Zarobio sam svoje prijatelje penjače. Pustio sam ih tek kad su mi obećali kupiti pivo. Ekipa s kojom sam se uputio na Kavkaz sastavljena je od starih, iskusnih alpinista, s kojima sam bio čak i na nekim himalajskim vrhovima. Kamionom se vozimo do podnožja planine Ulu Tau, koja će nam poslužiti za aklimatizaciju prije uspona na Elbrus. U dolinu Ulu Tau, zbog teškog terena, kamioni se prevoze posebnim dizelom. Вручал мастер спорта Советского Союза, почетный мастер спорта Советского Союза, старший инструктор альпинизма Юрий Иванович Порохня. Привет! Logor Ulu Tau kao da se uopće nije promijenio iz vremena Sovjetskog saveza. Ovdje je gotovo sve po starom i čak se ni značke koje dobivaju alpinisti i majstori sporta nisu promijenile. Mnogi smatraju da je najopasnija Kavkazska planina Užba. U sjevernoj stijeni toga dvoglavog vrha smrtno su stradala 4 mojih prijatelja. Vođa te ekspedicije bio je Vladimir Mesarić. To je bilo užasno. To je bilo upravo u cijelom tom području
Bio je zapravo dan žalosti objavljen, obustavljeni su svi usponi. To je najveća tragedija hrvatskog alpinizma, užasno smo se osjećali, naravno. A i svi koji su se s nama na neki način našli u doticaju, odnosno ljudi s kojima smo se družili u to vrijeme. Vrh Elbrus nije neki osobit zalogaj za iskusna himalajskog veterana. Mnogo je teži Mont Blanc, koji je u svijesti većine Europljana pravi krov starog kontinenta. Kad sam snimao seriju o najvišim vrhovima svih kontinenata, namjerno sam bio izabrao Mont Blanc. Za vrijeme snimanja serijala 7 vrhova, gledateljima sam obećao da ću se bez obzira na tvrdnje stručnjaka i vjerovanja alpinista jednom pokušati popeti i na vrh Kavkaza. 4 godine nakon tog obećanja, konačno sam pod tom planinom, koju su stari Grci smatrali krajem svijeta. Vladimir, Branko, Krešo, Rudi i ja lako smo se domogli najviše točke Kavkaskog gorja, na kojem je promišljeni Prometej ispaštao svoju kaznu zbog pomoći ljudima. U jesen 2002. dolazim u Grčku radi snimanja uspona na Olimp. Put prema najvišoj planini Grčke počinjem iz Delfa, odakle dolazim u malo mjesto Litohoro, u samom podnožju Olimpa. Dok gledam prema vrhu ove zanimljive planine, čini mi se kao da sam i ja poput nekog suvremenog Odiseja, koji svijetom luta nakon strašnog sukoba. Moja su lutanja doduše više kopnenim nego morskim prostranstvima. Pri usponu me, kao i uvijek, prati snimatelj hrvatske televizije Joško Bojić. On se od neplaninara razvio u pravoga visinskog snimatelja. Joško, naravno zbog strmine vršnoga dijela planine, neće moći sa mnom do 2917 metara visokog najvišeg vrha Olimpa, koji suvremeni Grci nazivaju Mitikas. Sezona penjanja je završila i na planini nikoga osim nas nije bilo. Stoga sam uživao u tom privilegiju.
jer sam u samoći mogao uživati u mašti koja mi se budila dok sam gledao divlju ljepotu ove uspavane planine. Čini mi se kao da se, otkad se više toliko ne plašimo bogova, planina preobrazila, a Zeus je u mojoj mašti više milostiv nego srdit. Koliko znam, pred svojim bogovima stari Grk je stajao potpuno slobodno. Starogrčka religija nije se zasnivala na nekoj nadnaravnoj objavi i nije bilo posebnoga svećeničkog staleža, pa se lakše mogla razvijati slobodna misao o znanosti, umjetnosti i književnosti. Zato nije čudno što je grčka religija homerskoga tipa znatno utjecala na oblikovanje rimske religije. Hezoid je svojedobno pisao da vrh Olimpa nikad nije dotakao dašak vjetra, niti je na njega pala pahuljica snijega. Na njega nije smjela stupiti noga smrtnika. Svejedno su na ovim padinama arheolozi 1965. godine našli dokaze o žrtvovanjima životinja u helenističko doba. Sultan Mehmed IV. Tvrdio je kako se on 1669. godine pokušao popeti na vrh, ali bez uspjeha. Više od 200 godina kasnije, 1880. na 2833 metra visoki vrh Prophitis Ilias, što u prijevodu znači prorok Ilija, popeli su se građevinari i na njemu sagradili crkvicu. U vrijeme dok su Grčkom vladali Turci, planina je bila puna odmetnika. Godine 1910. prilikom pokušaja uspona na vrh, banditi su zarobili i na kraju ubili pustolova Edvarda Richtera. Nakon povlačenja Turaka, 1912. godine, dvojica Švicaraca, Daniel Bobovi i Frederik Bossona, predvođeni lokalnim lovcem Hristosom Kakalosom, prvi su smrtnici kojima je uspjelo dosegnuti Zeusov tron, najviši vrh Olimpa. Na planini je jesen, zato već ima nešto snijega, što moj uspon čini složenijim. Sada je još jasnije da će Joško s kamerom morati ostati u podnožju vršne stijene, odakle će me moći pratiti kroz teleobjektiv videokamere. Za mene je penjanje bilo pravi užitak, jer vrijeme nije moglo biti ljepše. Očito se ostarjeli Zeus na mene ne ljuti, mislio sam u šali.
Posljednje metre uspona planirao sam snimati samoga sebe. Već sam imao slična iskustva, penjući se po najvišim planinama svijeta. Kameru bi ih nekako učvrstio za stijenu, pritisnuo okidač i prošao ispred objektiva. Tako sam uradio i ovaj put. Izlazak na oštri greben između vrhova Mitikas i Stefani bio je poseban doživljaj. Iako tvorci grčkih mitova nisu mogli doživjeti ovaj pogled, svejedno su vrhove Olimpa opisali slikovitije nego što bi to danas mogao neki suvremeni alpinist pisac. Na Zeusovu tronu našao sam jarbol s grčkom zastavom. Izvadio sam i ja svoju, hrvatsku. Premda je ovaj moj barjak bio na najvišim vrhovima svijeta, stavljam ga kao simbol svoje prisutnosti na ovome mitskom vrhu. Zeusov simbol bila je munja, jednako kao i znak hinduskog Šive, dok su većina drugih olujnih bogova iz raznih povijesnih razdoblja i raznih krajeva svijeta imala trozube, kao na primjer semitski Bal, ilirski Perun, rimski Neptun, hetitski olujni bog, hebrejski bog podzemlja i mnoge budističke bodhisatve. Bogovi, koliko znam, zastava nisu imali. Izmislili su ih smrtnici. A možda su pradavni smrtnici izmislili i olimpske bogove, kojima su dali vlastite karakterne osobine i one koje su žarko željeli, a nisu ih nikako mogli imati jer su, kao i mi danas, bili smrtni. Vjerojatno i današnje penjačke izazove goni drevna čovjekova želja za poistovjećenjem s besmrtnim bogovima. Ali, koliko vidim, bogovi više ne stanuju na vrhovima besputnih planina.